5. sajma izvornih proizvoda zeleno plavo, 14. sajma lova, 19. sajma zajednica naše istaknuti gospodarstvenike, izlagače te predstavnike medija. Na priredbama sudjeluje više od 120 izlagača, od kojih se jedan dio po prvi puta predstavlja tržištu Rijeke, Primorsko-goranske županije i šire. Na sajmu se još jednom zahvalim svim izlagačima na velikom trudu što su ga uložili u nastup na našim priredbama i poželim im puno uspjeha u sklapanju novih kontakata i poslova. Prije svega želim vas pozdraviti ispred grada Rijeke, gradonačelnika gospodina Obresela koji nažalost nije mogao doći danas ovdje. I pozdravljam gospodina Milorada Vujića, obnašatelja dužnosti naše Primorsko-goranske županije, koji zbog obaveza ali znate da je sam veliki zagovornik svih sajamskih priredba na području naše Primorsko-goranske županije i da će naša pomoć pratiti ovakve sajamske priredbe.